Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče, poštovani državni tajniče sa suradnicom. Uvijek su zapravo ovdje rasprave malo žešće kada se radi o porezima, kada se radi o dohocima i uvijek se zapravo raspravlja koliko to država, a zadnji put sam zapravo govorio, može ustupiti taj jedan dio dohotka lokalnoj zajednici i tu kod kome plaća, jel? Jer uvijek se tu postaje da li građani plaćaju poreze i koliko će zapravo građanima ostati, odnosno koliko će nakon svega toga ostati to novaca lokalnoj samoupravi ili državi. I zapravo dovodimo se do jednog apsurda gdje je ovakav sustav poreza koji je bio postavljen još davnih 90-ih godina, mislim da je došao do svog jednog limita, da je došao do jednog kraja i da ovdje danas limitiramo sa 24 tisuće kuna ili 30 tisuća kuna ili 36 tisuća kuna, po meni je sasvim nebitno. Ako želimo napraviti prave iskorake u društvu, Hrvatska od 2023. do 2030. godine mora ući u jednu potpuno novu fazu razvoja i ne ovisiti o tome hoće li nešto biti 24 ili 36 tisuća kuna, ne ovisiti o tome hoće li se kroz nekakav decentralizirana sredstva nekome dati 5 ili 10%, jer cijelo vrijeme zapravo tezgarimo sa jednim ili dva ili tri postotka. Jel? Da bi se ušlo u ozbiljnije reforme, a to je ono što pozivam vladu, jel? Ozbiljnije reforme, ne samo financiranja i lokalne samouprave, jer je nelogično, to je možda logično bilo prije 30 godina, da je nešto što je dohodak građana, jel? Da vlada s njime ne može upravljati, nego da je to prihod lokalne zajednice i da svako malo ne može utjecati na cijenu rada i da ne može utjecati na konkurentnost hrvatskog gospodarstva, nego svako malo da mora nekoga pitati koliko će nekoj općini faliti za struju ili za vodu. Ovo znači ozbiljnu reformu lokalne uprave gdje imovinski porezi moraju biti temelj financiranja lokalne samouprave, komunalni, kako ćete ga nazvati, poreze nekretnine, kroz komunalnu naknadu, komunalni doprinos, a ono što je zapravo vlada može na cijenu rada, dohodak, utjecati i da može voditi politiku plaća, mora biti prihod vlade i vlada mora određivati na taj dio. Jer ovdje se cijelo vrijeme vrtimo, ako nekome uzmemo, nekome dajemo iz druge strane, cijelo vrijeme i ovdje je zapravo raspored, što je zapravo državni tajnik rekao, da 1.900.000 ljudi u Hrvatskoj uopće ne plaća porez na dohodak, dovodi do jednog apsurda. Ja? Dovodi do jednog apsurda uopće postojanja jednog takvog poreza. Ja? Ono što je sad činjenica na vladi, da će morati u narednom razdoblju, morati, jer kad cijelo vrijeme dajete određene, svako malo određene olakšice, nagrizate cjelokupni sustav i dohotka, neplaćanja mirovinskog, neplaćanja zdravstvenog, pa neplaćanja, u konačnici neplaćanja i poreza na dohodak, jel? Gdje svako malo nejako pokušavate, a ne mijenjate postojeću strukturu, ne mijenjate postojeće obveze, ne mijenjate na taj način da predškolski odgoj je ostao na lokalnoj zajednici, jel? Ne mijenjate ga. Pa on mora biti, ako je demografska politika, ljudi moji, on mora biti financiran iz PDV-a, mora biti financiran od strane države. I tu nema rasprave. Ako nam je demografska politika pokazala da nas je sve manje u državi, da lokalne zajednice to ne mogu izdržati, pa to je nulta stop, da to mora biti na centralnom proračunu, jer to je politika države i to je demografska politika. Moramo u potpunosti promijeniti način financiranja i način razmišljanja. Jer ovako dizanje, prebacivanje 5% ovome, 2% ovome neće moći donijeti takav napredak, ono što će vlada sljedećih godina imati pred sobom najveći izazov. Kako poboljšati standard? Kako poboljšati standard u uvjetima inflacije koja je sada, a ne samo inflacije, nego u uvjetima recesije koja će doći sljedećih godina. To znači da će se ozbiljno morati razmišljati o cjelokupnom promijenjanju sustava financiranja, jer ne može se reći da u dva rebalansa proračuna, PDV i porez na dobit imate 4 milijarde više u nekoliko mjeseci, jel? A ovdje da govorimo o nekom povećanju sa 13 na 14 ili tako, ne znam, na 1000 ili 2000 kuna za studente. Jel? Znači ovdje se sad radi, ozbiljno će se morati raditi promjena modela, jer ovakvi, ovi modeli su došli po meni do krajnjih granica. Jel?
I oko ovih neoporezivih primitaka, kažem i oko poreza na dohodak i o cjelokupnom tom sustavu gdje će se netko morati ozbiljno, a vidim da se danas već vlada ozbiljno počela baviti smišlju o oporezivanju ekstra profita, ne? A ja sad postavljam o oporezivanju ekstra profita na tržištu nekretnina u gradu Zagrebu. Ne? Mi danas dajemo nešto studentima, koji nemaju gdje biti, živjeti u gradu Zagrebu. Ne? Oni ne mogu naći sobu ispod 5-6 tisuća kuna, jel? Ne mogu naći, jel? A ovdje iz druge strane dajemo jedan dio, jel? A nije zato što bi oni ne bi htjeli tu naći sobu, nego zato što je jedna tržišna nekretnina podivljala u gradu Zagrebu, imate pritisak na rentanje, ima cijena nekretnina ide 8 tisuća eura, dolazi, to je nemogući sustav, jel? Kakve? Imamo da u gradu se ne možemo, infrastruktura se raspada, jel? A imamo cijene nekretnina do 8 tisuća eura, jel? I ulazi, odakle ulazi taj kapital, pa ko danas može platiti 8000 eura ako nije špekulativni kapital na tržišnoj kredini. I takav izvoz poreza treba biti financiran lokalna samouprava. Sa tim mora biti financirana lokalna samouprava i sa tim ekstra profitima i na tržište nekretnina i na tržište svega, na te tržišne nepravilnosti. I na taj način se daje određeni doprinos, jer je nemoguće da ovdje sad povećamo par tisuća kuna, a studenti ne mogu naći nekretninu gdje će biti. Jel? Znači, došli smo po meni do određenih krajnjih granica, gdje će vlada sigurno morati, ali kažem i ove vaše brojke tu ih pokazuju, 1.100.000 uzdržavanih članova, to je velika brojka. 1.900.000 ljudi ne plaća porez. Vidite koliko, iznijet ćete podatak koliko ima ovaj dio neoporezivog dijela. U potpunosti je taj dio sustava poreza treba ići u redefiniciju, jer sa ovakvim situacijom nećemo moći ozbiljnije poboljšati standard građana. Došli smo do krajnjih limita svih tih, i zbog toga ja i razumijem ovdje Ministarstvo financija na koji način izbalansirati, ne samo, jer oni ovo što oni ovdje moraju razmišljati ne samo o svom, nego moraju izbalansirati lokalne proračune, jel? A lokalni proračuni i onako su prenapregnuti sa cjelokupnim tim situacijama, sa rastom energenata i tako dalje. Znači ovdje će se sad za naredno razdoblje, ako mislimo raditi ozbiljnu reformu i poboljšanja standarda u Hrvatskoj, ozbiljno zahtijeva reformu cjelokupnog poreznog sustava, cjelokupno financiranje lokalne samouprave, jel? I neke možda i nepopularne poteze koji će prvenstveno u početku biti jako nepopularni, ali će dugoročno za 2-3 godine donijeti standard, bolji standard građana. Jel? Ja znam da je to teško donijeti nepopularnu mjeru u zadnjoj godini mandata, jel? Ali neke stvari ostaju za vas dugoročno. Jel? Ako se dobro obrazlože i ako se na kvalitetan način obrazlože, ja mislim da će svi u oporbi i podržati takve mjere, koliko god možda neće izgledati kao populističke, međutim, po meni ovakav sustav, trenutni sustav, 2% ovome, 3% ovome, i zbog toga je takav pritisak prema vladi, prema politici, jer svakome ovisi ko će dobiti 100, 200 ili 300 kuna. To više nije onaj standard koji Hrvatska, da bi ga mogla dignuti iznad ovih granica siromaštva, da bi ga mogla krenuti, jer moramo razmišljati o novim investicijama u Hrvatskoj, o novoj slici Hrvatske, ali to sigurno znači i nova porezna politika. A ne na ovakav način više hoćete li nekome dati ili uzeti 100 kuna i onda pokušavati kroz nekakve amandmane to i ostvariti. Jel? Ja se nadam da će vlada do drugog čitanja puno i kvalitetnije obrazložiti kroz ovaj dio, jer to sam zapravo uvodno i rekao, da nam daju te određene informacije, da možemo imati kvalitetniju raspravu o ovakvim mjerama, ali ovo kažem, ovo su možda samo možda za sada vatrogasne mjere, jer inflacija trči brže nego što raste dohodak, jel? I tu utakmicu nećete moći pobijediti. Nećete je moći pobijediti uz svu dobru volju koju vi činite, jel? Dok ukoliko u potpunosti ne promijenite sustav, jer inflacija i recesije se ne mogu ovakvim mijenjama, nego potpuno načinu, drugačijom načinu financiranja i drugačijem načinu razmišljanja koja će Hrvatsku sigurno dovesti, jer ima brojnih potencijala da je dovede u narednom sedmogodišnjem razdalju da se ozbiljno počinje dizati standard hrvatskih građana. Zahvaljujem.